Di se mi Arče, ovdje imamo astrološku prognozu za cijeli 8. mjesec. Od sada radi astrologiju na ovome kanalu, tako da možete komotno očekivati takve prognoze. I sad ću se odmah u to ubaciti, jednostavno ne želim niti malo dužit. Hoću isto samo da napomenem, za one koji žele povući te više informacija za cijeli taj august, slobodno provjerite svoj znak po znak ili mjesec. Ajmo se u to ubaciti. Znači ovdje odmah u startu imamo sunce u znaku lava i sektoru zajedničkih resursa, pasivnog prihoda i intimnosti. I za one koji su samozaposleni, ovo je transformativna energija, pronalazak novog načina ili alata kako privući više financijskog prihoda, da li to bila neka provizija, bonus ili donacija, ili neka druga vrsta pomoći. Mogli bi primijetiti da vam novac dolazi iz svakakvih izvora na koje niste ni navikli da vam se pružaju. Sunce isto tako želi sprožiti svakakve limitacije, blokade koje su vas sprečavale od konačnog manifestiranja financija koja nije nužno vezana za vaš rutinski posao, znači doprinos iz drugih vrsta podrške. Nakon 22.8. pa i kroz 9. mjesec, sunce će zrači u znaku djevice i sektoru školovanja, putovanja, državnih i zakonskih procedura, vašeg dosega pa i duhovne prakse. I dosta pojedinaca imaju događaj putovanja, da li to s vaše strane ili sa strane neke vaše osobe, možda prema vama. Također je ovo doseg u inostranstvo, znači ovo je isto tako i period u kojem bi mogli primijetiti da su vam pri ruci svakakvi novi alati, novi spojevi koje bi mogli iskoristiti. Onda imamo Mars, planet strasti, akcije energetičnosti i razbijanja blokada u znaku bika i sektoru romansa, kreativnosti, zanimacija i sve vezano za vašu dicu. Mars radi masivan utjecaj na romantične i roditeljske odnose s djecom i razbijanja svakakve blokirajuće, limitirajuće prepreke, paterne, situacije koje su vas sprečavale od toga da u ovakvim odnosima postignete smjer koji želite. Mars također doprinosi masu vatre i strasti, pogotovo situacije gdje u novim odnosima postoji prespor početak. Također oni koji su imali problema sa svojom dicom mogli bi napokon vidjeti bitne detalje koji bi mogli predstavljati vašu blokadu s ditetom, tako da bi mogli napokon razbiti ovaj zid i ispraviti neke stvari. Mars može doprinijeti malo destruktivniju energiju u neke od vaših bliskih odnosa da bi kroz možda neku tenziju ili prepirku mogli ukazati prstom na bitan problem za riješit. Nakon 19.8. Mars ulazi u znak blizanaca i sektor posla, reputacije i rutine. Tu će se nalaziti kroz 9. mjesec i ova energija doprinosi ozbiljan kompetitivni korak, pogotovo što se tiče povećanja vaših prihoda, tako što vas stavlja u poziciju u kojoj ćete moći prikazati vaš potencijal ili vaše stvari, pa čak i privući klijente kakve ih želite privući. Ponajviše mislim da Mars može ovdje donijeti iscrpljujuću energiju vezanu za posao, gdje je vrlo moguće da ćete raditi prekovremeno ili poniti svoj posao u kuću, isto tako i privući veću zaradu. Venera, planet ljubavi, popularnosti i pažnje u znaku raka i sektoru partnerstva, jedan na jedan bliskih odnosa, znači ovo su bliski odnosi poput muža, žene, cure, momka, može biti neki poslovni partner i može biti neko iz obitelji, poanta je znači u toj konekciji između dvoje ljudi. I stvarno mislim da je ovo predivna energija u emocionalnim odnosima, poprilično donosi ljubavni papar za začini trenutne, ali isto tako i nove ljubavne odnose. Ali čekajmo, ovo čak i može popraviti ili ti obnoviti ljubavne odnose. Isto bi mogli primijetiti da vaši prijateljski i poslovni odnosi počinju biti sve ozbiljniji pošto postajete magnet za pozitivne vibre. I onda sredinom 8. mjeseca Venera ulazi u znak lava i sektor zajedničkih resursa, pasivnih prihoda i intimnosti. I ovo će biti period kad bi mogli vidjeti da dosta ljudi staju na vašu stranu ili igraju vašu korist, bilo to direktno ili indirektno u nekom backstage-u, znači u pozadini se nešto dešava. Poanta je u tome da se tu dešavaju stvari koje bi vam mogle privući, ajmo reći nešto u resursima, skoro pa kao neka vrsta podrške, neko jednostavno radi utjecaj na vaše doprinose. Ova energija isto tako može i doprinijeti vrhunske vijesti o prihodima vašeg partnera ili partnerice. Tako da generalno ovo je dosta komforta i luksuza koji bi se stvarno mogao osjećati u tim odnosima sve više i više.
Onda imamo Merkur, planet komunikacija, brzine i produktivnosti u znaku Djevice i tu će se nalazi skoro pa do kraja osmoga mjeseca. Ovo će biti sektor putovanja, državnih i zakonskih procedura, vašeg dosega i spiritualne i kulturne prakse. Znači, ova energija otvara vrata prema svitu i pogotovo za one koji su jedva čekali izići u njega. Postoji masivna mogućnost za selidbe, da li to bila druga lokacija zbog privatnog života ili poslovnog. Mnogi isto tako i žele putovati na veće daljine. Ovo je isto tako i period u kojem ubrzajemo rješenja kroz dogovore, ugovore, obveze i papirologije tako da bi se napokon mogli osloboditi nekih tereta većim tempom. I onda imamo pun mjesec, 11.8. Ovo je u znaku vodenjaka i ovo je vibra koja zrači sve do 27.8. Ovo će biti vaš sektor zarađenog prihoda, zaposlenja i vrijednosti. Dosta ljudi bi moglo imati nekakvu vrstu završetka vezanog za posao, situacija u kojoj ste bili zakočeni poduže vrijeme, bilo to nekakva produktivnost, projekt ili prijelaz iz nečeg starog u nešto novije. Kroz ovo razdoblje mogli bi primijetiti da možda nije ni loše dati recimo otkaz nekoj situaciji ili poslu ili reorganizirati svoj posao i financije. Sa svim ovim promjenama moguće je da se sprema i nova obveza koju se želite ili morate posvetiti koja je dosta bitnija. I za kraj imamo mladi mjesec u znaku Djevice, 27.8. Ovo će se i proširiti kroz 9. mjesec, znači tamo negdje oko 29. tako nešto, u sektoru državnih i zakonskih procedura, putovanja, kulture i duhovne prakse. I moglo bi se reći da sa ovom energijom ulazite u kompletno novo područje, bilo to u poslu, ljubavi, životu, općenito poput lokacije ili vaše vjere, duhovnosti. Za mnoge ovo može biti početak širenja se u školovanju, možda imate potrebu za ovim iz nekog razloga. Na neki način ovo je početak širenja se u znanju. E sad kad smo to lipo odradili, ajmo ćemo povući jednu kartu na sve ovo. Znači ovdje imamo kartu presude i presuda ovdje predstavlja svakakve odluke koje će itekako biti bitne u ovome periodu. Znači ovo mogu biti odluke koje bi vas čak i mogle postaviti na neki životan put, na možda čak neke pojedince i vratiti na taj neki put koji je ovdje bio izgubljen. Da li je to u poslu ili u odnosima? Isto tako ovo može doći recimo kroz neke kritike, da li vi kritizirate sami sebe zbog nekih stvari u prošlosti pa se povodom toga ajmo reći podešavate. Znači kao da ste popili te neke lekcije i sad znate kojim smjerom želite ići i šta točno kako napraviti. Tako da ja stvarno mislim da je ovo predivna energija, ovo kad spojimo sa tom presudom za cijelu ovu astrološku prognozu mislim da itekako ima smisla. Svakako, ako želite povući šta više informacija za cijeli taj august, komotno pogledajte i svoj znak po znak ili mjesec. I za one koji vole astrotarot i astrologiju, slobodno se preplatite na ovaj kanal da ne bi propustili bilo koji od sljedećih videa. Samo jako sam hrabro, vidimo se!